Biblijska proročanstva često se doživljavaju kao nepromjenjiva sudbina, ali Biblija jasno pokazuje da postoji više vrsta proročanstava. Da li su sva nepromjenjiva? Ili su ipak promjenjiva? Ako su promjenjiva, nisu li onda nepouzdana? Da li možemo vjerovati Božjim proročanstvima? U ovom videu govorit ćemo o 3 vrste proročanstava, zato ostanite sa mnom u zajedničkom razmatranju ovog pitanja. Dobrodošli na kanal Povratak pravim vrijednostima. Moje ime je Daniel. Ako su Božja proročanstva pouzdana i sigurna, onda sigurno ne trebamo lutati. Sad, drugo je pitanje kako ih mi razumijemo i kako ih interpretiramo. Ovog puta neću govoriti o lažnim proročanstvima, ali sigurno ćemo i o tome govoriti. Jesi li razmišljao o tome da li za tebe nešto znače? Proročanstva možemo podijeliti u 3 glavne kategorije. Prvo, proročanstva Božje volje, koja su apsolutno predodređena i nepromjenjiva. Drugo, proročanstva Božjeg predznanja, gdje Bog unaprijed vidi što će se dogoditi na temelju ljudskih odluka. Treće, uvjetna proročanstva, koje ovise o ljudskoj reakciji, pokajanju ili nepokajanju. Razmotrimo svaku od ovih kategorija s biblijskim primjerima. Dakle, rekli smo prvo, proročanstva Božje volje, nepromjenjiva i apsolutna. Ova proročanstva se odnose na Božje suverene odluke koje moraju biti ispunjene bez obzira na ljudske izbore. Bog ih nije samo predvidio, nego ih je odredio da se dogode. Evo neki primjeri. Proročanstvo o Mesiji. Imamo u Izaiji poznate retke, 53. poglavlje, 5. redak. On je proboden zbog naših prijestupa, satrt zbog naših opačina. Kazna za naš mir bila je na njemu i njegovim smo ranama iscijeljeni. Isusova smrt i uskrsnuće bili su unaprijed određeni. To je bio Božji plan. Imamo u Djelima 2.23. Proročanstvo o konačnom Božjem planu, evo imamo u Otkrivenju 21.1. I vidjeh novo nebo i novu zemlju, jer prvo nebo i prva zemlja uminuše ili prođe i mora više nema. Bez obzira na ljudske izbore, Božje kraljevstvo će na kraju pobijediti. Ono što je Bog zamislio i predodredio, u tom slučaju to će se ispuniti. Dolazak recimo Krista na kraju vremena. Imamo u Mateju 24.30. Tada će se pokazati znak Sina čovječega na nebu i tada će proplakati sva plemena na zemlji i vidjet će Sina čovječega gdje dolazi na oblacima nebeskim s velikom moći i slavom. Isusov drugi dolazak nije uvjetovan ljudskim ponašanjem. Ova proročanstva nisu ovisna o ljudima, ona će se ispuniti jer su dio Božjeg suverenog plana. Meni su često puta rekli: Daniel, vjerovao ti ili ne, Isus će ponovno doći. Drugo, proročanstva Božjeg predznanja. Bog vidi izbore ljudi. Ova proročanstva ne znači da je Bog prisilio ljude da djeluju na određeni način, nego da on unaprijed zna što će se dogoditi jer vidi budućnost. Možemo to usporediti recimo sa liječnikom koji može predvidjeti posljedice bolesti, ali ne uzrokuje bolest. Ili kad vidimo na primjer svoje dijete kako se penje na stablo, ali zaključujemo unaprijed kako ovisi o njegovoj spretnosti ili nespretnosti mogućnost pada sa stabla. Evo primjer. Petrovo zatajenje Isusa. U Lukinom evanđelju 22.34 čitamo: Kažem ti, Petre, neće zapjevati pjetao danas dok 3 puta ne zatajiš da me poznaješ. Isus nije natjerao Petra da ga zaniječe, ali je unaprijed znao njegov izbor. Evo recimo izdaja Jude Iskariotskog.
U Mateju 26, 24. redak kaže ovako. Matej 26, 24. Sin čovječi doduše odlazi kako je pisano o njemu, ali jao onom čovjeku koji izdaje sina čovječega, bolje bi mu bilo da se taj čovjek nije ni rodio. Juda je imao slobodu izbora, ali Bog je znao kakvu će odluku donijeti. Evo imamo propast Jeruzalema 70. godine. U Lukinom evanđelju 19, 41 do 44 imamo taj događaj, opis. Kada se približi i ugleda grad, zaplaka nad njim govoreći: o, kad bi i ti u ovaj dan spoznao što je za tvoj mir, ali sada je skriveno tvojim očima. Doći će dani na tebe kada će tvoji neprijatelji podignuti oklope protiv tebe i neće ostaviti u tebi ni kamen na kamenu, jer nisi upoznao čas svoga pohođenja. Isus nije natjerao Rimljane da unište Jeruzalem, ali je znao šta će se dogoditi zbog nevjere naroda. Ova proročanstva pokazuje da Bog vidi posljedice ljudskih izbora, ali im ne nameće svoje odluke. Treće, uvjetna proročanstva. Bog daje izbor. Ova proročanstva ovise o reakciji ljudi. Bog daje dva moguća ishoda. Ako ljudi poslušaju, bit će blagoslovljeni. A ako ne poslušaju, doći će posljedica ili kazna. Evo primjeri. Proročanstvo o Ninivi. U Jonu 3, 4 do 10 imamo taj događaj, ali čitamo stih 3, 4. Još 40 dana i Niniva će biti razorena. No narod se pokajao, pa je Bog odustao od kazne. U Joni 3.10 kaže ovako: kad Bog vidje što učiniše i kako se obratiše od svojega zlog puta, sažali se i ne dade da ih zadesi nesreća kojim bijaše zaprijetio. Blagoslov ili prokletstvo Izraelu. U ponovljenom zakonu 30, 19 do 20 imamo stihove koji kažu ovako, 19. redak. Danas uzimam nebo i zemlju za svjedoke protiv vas. Život i smrt predao sam predate. Blagoslov i prokletstvo. Izaberi dakle život da budeš živ ti i tvoje potomstvo. Izrael je imao izbor: poslušati Boga i biti blagoslovljen ili odbaciti njegove zapovjedi i biti kažnjen. Oproštenje ili oprost ili pomirenje, evo na primjer nalazimo u drugoj ljetopisi 7.14. Ako se moj narod kojim se mojim imenom zove ponizi, pomoli i potraži moje lice, te se odvrati od svojih zlih putova, ja ću ga uslišati s neba, oprostiti mu grijeh i iscijeliti mu zemlju. Božji blagoslov ovisi o pokajanju naroda. Ova proročanstva pokazuju da ljudi imaju slobodnu volju i odgovornost. Bog ih poziva na pokajanje i poslušnost, ali ih ne prisiljava. Kako razumjeti, dakle, proročanstvo? Božja volja nepromjenjiva je i sigurna. Na primjer, kao što smo rekli, Isusov dolazak, Božje kraljevstvo, to je nepromjenjivo. Imamo sljedeće. Božje predznanje. Bog vidi budućnost, ali ljudi imaju slobodu izbora. I treće, uvjetna proročanstva ovise o ljudskom odgovoru, kao što smo rekli i vidjeli u primjerima, ovisi o našem pokajanju i ovisi o onome što smo mi odlučili. Biblija jasno uči da Bog ima plan, ali i da ljudi imaju slobodnu volju. Bog nas poziva na obraćenje i vjeru, a hoćemo li odgovoriti, to ovisi o nama. Bog nikoga ne prisiljava da ga slijedi, ali svakome daje priliku. Teolozi se slažu da postoji više od 300 proročanstava koja su se ispunila i koja će se još ispuniti u budućnosti u vezi s Isusom. Trebaš li još neke dokaze osim brojnih proročanstva
koje su se tako precizno ispunila u Isusu. Hvala vam što ste bili zajedno sa mnom u razmišljanjima o proročanstvima. Ako vam je ova tema bila zanimljiva i vrijedna proučavanja, podijelite je s onima koji žele saznati više. Neka vas Bog blagoslovi do sljedećeg puta.